Dobar dan, gospodine Alajbek. Dobar dan. Za početak možete nam reći jeste li dioničar kluba? Ja sam dioničar kluba. U postupku privatizacije dvije dionice imam. Jedna je moja, jedna je za dijete. Član sam kluba od samog početka, znači od 2011. godine. Sudjelovao sam u većini ovih akcija, vezanim uz otkup dionica, tako da jesam, da. Jeste li kad možda koristili svoje neko dioničarsko pravo predstavljali nekoj skupštini? Iskreno rečeno nisam i žao mi je zbog toga, ali najčešće zbog poslovnih obveza nisam mogao biti prisutan skupštini. Ali mislim da svaki dioničar, inače to smatram, svaki dioničar zaista bi bilo dobro kad bi iskoristio to svoje pravo i sudjelovao na skupštinama dioničara. Jeste li možda izlazili na neke od prethodnih izbora, kao birač? Na sve izbore sam do sada izlazio, jesam, da. Što su za vas operativne, a što strateške odluke kluba? Operativne odluke su odluke s kojima se u principu bavi menadžment, s kojim se bavi uprava kluba. I njezin ekonomsko-financijski dio i njezin sportski dio. Znači, klub, operativni dio, ekonomsko-financijski i sportski segment, to su dnevne aktivnosti koje klub poduzima, koje klub radi kako bi ostvario zacrtane ciljeve. Strateške smjernice, to je ono kad mi određujemo zapravo gdje klub želi biti. Gdje klub želi biti na kraju sezone, za 2 sezone, za 5 sezona, za 10 sezona. To je ono strateško usmjerenje i taj strateški dio treba dolaziti od vlasnika, odnosno od predstavnika vlasnika, a to je nadzorni odbor. Koliko se operativno planirate uključiti u rad kluba ako postanete nadzornik? Vi to u startu imate određenu proturječnost, dakle kao član nadzornog odbora vi ne možete operativno djelovati, barem ne strogo formalno. I mislim da to tako nije ni zamišljeno i stvarno mislim da članstvo u nadzornom odboru, nadzorni odbor kao institucija ima jedan potpuno drugi zadatak, a ne da se operativno bavi poslovnim i sportskim segmentom kluba. A naravno, mislim da isto tako, koliko vidim po profilima, 7 iskusnih ljudi će sjediti u tom nadzornom odboru, vjerovatno imaju i znanje i iskustvo da savjetom mogu pomoć u operativnom funkcioniranju, ali direktno miješanje, to nije u domeni nadzornog odbora. Smatrate li da je izbor predsjednika uprave kombinacijom javnog natječaja i headhuntinga dobar put? Ja sam realno gledano zadovoljan s tim konceptom i nema nikakvih prigovora. Koji bi kriteriji prema vama trebao predsjednik uprave ispunjavati? Znači, koje kriterije bi on trebao ispunjavati? Kriteriji koji su određeni i koji su sažeti na ovaj način prilikom svih prethodnih biranja, otkad je model na snazi, nemam primjedbi i zadovoljan sam s tim. Znači, zaista po meni, predsjednik kluba treba biti jedan ozbiljan, iskusan čovjek iz prakse, iz gospodarstva. Čovjek koji ne samo da je dokazano uspješan menadžer sa relevantnim iskustvom, nego, ja bih rekao, on mora imati tu jednu energiju u sebi, on mora imati tu jednu strast, ne konkretno nužno za Hajduka, sad govorimo općenito, nego energiju i strast za posao kojeg obavlja i kojim se bavi. Ako nemaš energiju, ako nemaš strasti, ako ne goriš za to što radiš, onda to vjerovatno nije optimalan izbor. Koje karakteristike držite bitnim za sve djelatnike u klubu? Univerzalne možda karakteristike koje tražite od svih zaposlenika? Ja ću reći ovako, profesionalnost i stručnost. Znači, 8 sati profesionalno i stručno, najbolje što možeš odraditi svoj posao. Smatrate li da su mjesto rođenja i hajdučki pedigre važne reference u radu Hajduka? Pokušat ću odgovoriti na ovaj način. Ne, naravno, mjesto rođenja, na taj način to ne bi izrazio. Imamo puno navijača iz brojnih dijelova zemlje, iz inozemstva, znači ne bi to tako definirao, ali moramo njegovati i paziti na naš identitet. Znači, mi moramo znati tko je Hajduk, što čini onaj hajdučki
dio, što je ono što nas čini drugčijim od drugih, po čemu smo mi to različiti, što mi nudimo, pokazujemo javnosti što nas čini drugčijim. Znači, mi moramo imati jedan identifikacijski kod. Ljudi moraju znati tko je Hajduk, mislim da smo to malo izgubili. Moraju znati tko je Hajduk, gdje Hajduk ide, što čini Hajduk i mislim da taj dio, na tom dijelu bi se i trebamo poraditi. Samo možda još da nadopunim, zajednica bi puno lakše i jednostavnije podržavala klub kad bi znala u potpunosti i razumjela njegov identitet. Koliko vam izvršitelji moraju biti precizni, temeljiti u analizi svojih prošlih, sadašnjih i budućih poteza? Pa kao član nadzornog odbora ja zaista očekujem da imam u potpunosti, dakle 100% relevantne informacije o tome što su radili, što rade i što će raditi. Koliki proračun smatrate primjerenim za Hajduk? Vrlo je to teško reći bez uvida u pravu situaciju, ali ako gledamo nekakve prosjeke, dugoročne prosjeke, koliko vidim i koliko sam proučavao izvješća, a mi se vjerovatno tu negdje krećemo nekakve brojke, ali to negdje 10 milijuna eura, znači jedno 70-75 milijuna kuna. Pretpostavljam, bez direktnog sad uvida, da je to nekakav okvir unutar kojeg realno mi se Hajduk mogao kretati. Koliko od toga se treba odnositi na prvu momčad, koliko na radnu zajednicu, a koliko na akademiju? Nećemo i teško ću to sad precizno u brojkama izraziti, ali ne možemo imati sve. I to je nešto što svaki navijač Hajduka treba biti dobro svjestan. Mi ne možemo imati sve, mi kratkoročno ne možemo imati ulaganje u infrastrukturu, ulaganje u akademiju i ulaganje u prvu momčad. Ne možemo imati sve i mi se, strateški gledano, mi se moramo u kraćim rokovima opredijeliti za prioritete, odnosno za fokus. Po meni, ja ću uvijek biti za to. I, slobodno sam reći, mislim da bi većina navijača to razumjela ako u kratkom roku kao prioritet izaberemo akademiju. Jer ljudi misle i strateški okvir je to dobro zacrtao, ta 3 temeljna stupa unutar strateškog okvira, financijska održivost, razvoj i rezultat, ali u stanju u kojem je Hajduk sad, prvenstveno, prvo i osnovno financijska održivost. Bez toga nema ništa, bez toga pada čitava kuća, ako nisi financijski održiv. Nakon toga prioritet treba biti razvoj, uglavnom mislim na akademiju i na infrastrukturu. Smatrate li da je prihvatljivo preuzeti veći financijski rizik kako bi se napravio rezultatski iskorak, ili ste mišljenja da je financijska stabilnost i racionalnost nužna, pa i pod cijenu izostanka rezultata? Mislim da sam odgovorio već na to pitanje, ali realno bih gledao, dakle, imali smo iz prve ruke sad primjer zadnjih par godina kad se pokušalo kad se financijski klub prenapregnuo očito, a rezultat je izostao, to je uvijek rizik. Mislim da trebamo ići sporije, mislim da trebamo ići temeljitije, mislim da najprije treba razmišljati o financijskoj održivosti, što hoće reći, moramo unaprijed znati sljedeće 2-3 godine da smo pokriveni. I tek onda možemo razmišljati o daljnjem ulaganju. Koliko poznajete trenutnu situaciju u Hajduku, te na koji način se informirate o stanju u klubu? Preko kojih medija? Preko svih medija koji su mi dostupni, u kojem mogu naći nešto o Hajduku. Slobodna Dalmacija, Dalmatinski portal, Nogomet Plus su nekako udarni, Telesport dosta koristim, tako da evo, ali nemam nikakvih insajderskih uvida u samo funkcioniranje kluba. Znači nemam ni poznanika, prijatelja, nikoga ko je blizak ovdje. Kako vidite trenutnu sliku Hajduka u medijima? Tovanje sa Hajdukom, meni je recimo interesantno da zaista je zanimljivo da svaki klub u Hrvatskoj, čak i onaj dominantni, svaki klub u Hrvatskoj je osuđen na prodaju igrača. Niko ne može svoj budžet zatvoriti bez prodaje igrača. Ali iz nekog razloga uvijek je Hajduk taj koji je na udaru, koji je na prvom mjestu i kojeg mediji osuđuje, evo opet su u krizi, opet moraju na brzinu prodavati igrače i opet imaju financijskih problema. Ljudi jednostavno ne razumiju da, ok, recimo uz izuzetak, trenutni izuzetak Osijeka gdje
novac izgleda još uvijek stiže, ali svi drugi klubovi naprosto moraju prodavati igrače. To je logika i nužnost, ne samo hrvatskih klubova, nego svih klubova, svih liga koji su izvan ove Lige petice. Prema tome, medijska slika nije dobra i prenaglašava se trenutno stanje u Hajduku, za koje ja smatram da zaista nije toliko loše ko što se medijski prezentira. Ali mediji će vam tako, ne samo o nogometu, ne samo o Hajduku, nego o svemu drugome. Isto tako pokušavaju pronaći nekakve probleme i onda potencirati te probleme ili nekakve negativnosti. To je s medijima tako. Po vašem mišljenju, u kojim segmentima kluba najviše vidite prostora za napredak, a s kojim ste zadovoljni? Imate li neke dijelove kluba koji vas posebno zanimaju? Mene posebno zanima akademija, ustroj, način, principi funkcioniranja akademije, odnosno razvoj mladih igrača. To je mislim, to je Hajdukova osnova, bez toga dugoročno nećemo prosperirati. Mislim da je to prvenstveno segment koji bi volio više upoznat, bolje upoznat i evo već sam odgovorio u prethodnim pitanju, to treba biti glavni fokus Hajduka. A gdje vidite najviše prostora za napredak i s kojim ste zadovoljni segmentima rada kluba? Pa evo, ovo sam rekao za akademiju i infrastruktura. Mislim da je u zadnjih nekoliko godina da je tu imamo napredak, barem koliko ja kao čovjek izvana mogu procijeniti. Apsolutno, rezultat prve momčadi, sve se gleda kroz rezultat prve momčadi i mislim da se tu može dosta toga promijeniti, ali rekao bi ovako, Hajduk će najviše promijeniti, najviše će sam sebi pomoći u rastu i razvoju ako zadržimo kontinuitet. Znači, mi zaista moramo napokon imati čelne ljude, a po tim mislim predsjednika i sportskog direktora, čelni ljudi kluba moraju mandat odraditi. Oni moraju 4 godine odraditi da bi nakon toga mi znali je li oni vrijede ili ne, ili šta ćemo napraviti. Mijenja predsjednika svaki godinu, 2 dana sportskog direktora, to je naprosto suludo, to izlazi iz bilo kakvih okvira. Mi ne možemo ništa napraviti ako nemamo kontinuitet. Smatrate li važnim da se sportska strategija kluba službeno donese? Smatram, ali isto tako svi dionici moraju biti svjesni. Strategiju jednom doneseš, ta strategija nužno se mora mijenjati tijekom vremena. Kako vrijeme prolazi, ti neke segmente strategije ćeš morati mijenjati. Ali mislim da svaka organizacija, pa tako i nogometni klub, mora znati kud ide. Strategija je ta koja će ti reći, tamo idemo, tamo želimo biti. Sljedeće godine, za 5 godina, za 10 godina. A ne može biti nikako uklesana u kamenu jer sve se prebrzo mijenja. Prema tome i ta strategija se mora onda adaptirati u skladu sa tržišnim okolnostima. Koji bi vas rokovi zadovoljili pri donošenju te strategije i koliko ste spremni trpjeti da se neki zadani planovi ne ispunjavaju u roku? Strateški okvir imamo, ja bih rekao da mi imamo glavne smjernice prema kojima bi klub trebao djelovati. Ja bih razrađivao u nadzornom odboru, mislim da treba razraditi strateške smjernice, prenijeti to upravi i zajedno s upravom gledat, djelovat kako se ciljevi unutar tih strateških smjernica trebaju ostvarivati. Teško mi je zaista reći o bilo kakvim rokovima, ali najbrže se vidi rezultat prve momčadi. Svi ovi drugi segmenti su slabije vidljivi i za pretpostaviti je da za neke stvari ipak treba malo duže vremena. Ali ne bi konkretno o nekakvim rokovima. A da se rokovi ne ispunjavaju u roku, da se planovi ne ispunjavaju u roku, koliko tomu trpite, ili? Pa ako se planovi kontinuirano ne ispune u roku, onda očito imamo problem nekakav, jel tako? Ali dobro, ako se dogodi godina gdje se to ne ispuni u redu. Mislim da je jedna stvar nužno ovdje za naglasiti, vi ne možete predvidjeti budućnost. Znači, vi čak ne možete godinu dana unaprijed donijeti točno i precizno, to i to će biti toliko. Pogotovo nogomet, tržište, takve stvari jednostavno ne funkcioniraju, tako da bi tolerirao, znači kratkoročno bi tolerirao da, recimo, određeni segmenti plana nisu ispunjeni. Jer naprosto vi ne možete znati godinu dana unaprijed. Ni u ekonomiji, ni u nogometu šta će se dogoditi.
Pritisak rezultata je svakim danom sve veći. Koliko će na vas utjecati pri donošenju odluka? Ja mislim da je moj posao, posao u nadzornom odboru. Posao nadzornog odbora je da hladno i racionalno, što je moguće manje emocija donosi odluka. To je ključno. I kratkoročni rezultat ne smije nikako utjecati na ono što će se donijeti kao strategija, kao strateška smjernica, kao ciljevi kluba. Rezultat apsolutno ne smije utjecati kratkoročno. Jer nogomet je takav, vi imate jednu seriju od par mjeseci ispod prosječne izvedbe, onda imate seriju od par mjeseci iznad prosječne izvedbe. Nažalost, nogomet u Hrvatskoj, u Hajduku, u Hrvatskoj i u svijetu je zapravo fokusiran isključivo na kratkoročni rezultat, zato najveći broj klubova ne uspijeva. Mi moramo nešto drugčije u tom dijelu napraviti. Jer ovo fokusiranje na kratkoročne rezultate nas je dovelo tu gdje smo sad. Hoćete li odluke donositi samostalno na temelju vašeg znanja i dostupnih informacija ili ćete se s nekim konzultirati? Dakle, smatram da imam određenog iskustva i znanja do sad, ali ja sam otvoren i tijekom čitave svoje karijere sam se tako ponašao, ja sam otvoren za savjet, za konzultacije, pogotovo u nekim dijelovima koje možda ne pokrivam tako dobro. Tako da i apsolutno i uvijek sam za to da neke stvari treba provjeriti i savjetovati se. Koje su za vas osobno ključne vrijednosti kojima se vodite u privatnom i poslovnom životu? Profesionalnost, rad, stručnost. To je to. Možete li pojasniti vaš angažman u državnim tijelima? Imate li danas kontakte s političarima? Ne, nikakav kontakt više, nikakav s političarima. Nakon doktorata iz Beča dobio sam poziv tada vlade Republike Hrvatske i 2 godine sam bio savjetnik premijera, 2002. do 2004. i to mi, naravno sam prihvatio jer je to bio izuzetan izazov za mladog čovjeka. I recimo priznanje da ipak nekakva stručnost obrazovanja, da se ipak cijeni i poštiva. Nakon toga, 2004-2006, zamjenik državnog tajnika za nacionalni razvoj, sudjelovao sam u jednom izuzetno bitnom i velikom projektu izrada nacionalne strategije, koja je poslije, dijelovi te strategije, nisu naravno implementirani u cijelosti, ali dijelovi te strategije su poslije korišteni prilikom procesa priključenja Europskoj uniji. I nemam nikakav ni dodir, niti imam nikakvu namjeru sad raditi u državnim institucijama i bilo kakav angažman. Tko je po vama najbolji od preostalih kandidata za nadzorni odbor i zašto? Pa ja ću ostaviti to pitanje neodgovoreno. Osobno mi je najviše žao što gospodin Brbić nije mogao sudjelovati, a kao drugo, od ovih kandidata koji nisu prošli, mene najviše impresionirao Maletić iz PBZ-a. Očito smo tu negdje otprilike na nekakvim istim linijama, iako čovjeka ne znam osobno, ali recimo on mi je najbolji dojam ostavio svih kandidata, ali nažalost nije ušao u ovu eliminacijsku rundu. Završna poruka vaša za članove koji će izaći na izbore? Prva poruka bi bila izađite i glasajte. Prečesto u ovoj zemlji ne iskorištavamo to demokratsko pravo. Generacije su sanjale o tome da mogu sudjelovati, da mogu odlučivati, da mogu dati glas za bilo što. Za politiku, za društvo, za nogometni klub. Imamo fantastičnu priliku da sa svojim glasom oblikujemo i društvo, a mi ovdje u Hajduku i nogometni klub. Izađite, iskoristite to. Hvala vam na sudjelovanju u razgovoru. Hvala vam.